Ja sam pitati ako možete komentirati jučerašnju nepravomoćnu presudu Županijskog suda u Rijeci eurozastupniku Valteru Flegu. I znate li što o tome? Znam. Mislim da je to katastrofa od presude. Da su čovjeka osudili na kaznu zatvora. To je bilo na Vrhovnom sudu već. To je vraćeno sa Vrhovnog suda. A kako je presuđeno? Dakle, zbog zlouporabe položaja ovlasti na godinu dana zatvora uvjetno, navodno je za pola milijuna kuna oštetio grad Buzeta. Ništa on nije oštetio, to je odluka vijeća grada Buzeta. Gledajte, taj Flego je bio moj politički rival u jednoj fazi i dosta su mi zagorčavali život. Dakle, zašto bi ja sad rekao isto dobro o njemu? Ali evo, reću vam da je ta presuda i općenito stav Vrhovnog suda katastrofa. Dakle, taj čovjek i Buzetsko gradsko vijeće su donijeli odluku da se isplate nekakve veće plaće. Dakle, potpuno legalno i neke dodatke. Je li to pravo lokalne samouprave za koju se vi u Istri borite rukama, nogama, glavama, očima, zubima? Je li to pravo? Ili to određuje Zagreb? E, s obzirom da je vlada, tada još Sanadera ili gospođa Kosor, odredila da plaće gradonačelnika mogu biti tolike i ni lipe više, oni su tražili zaobilazni put. Ja imam ozbiljan problem s time da premijer ili predsjednik određuju kolika će biti plaća gradonačelnika Pule. Nek bude 100.000 eura. Narod će ga linčovati nakon toga. Dakle, to je intimna, samoupravna odluka svake lokalne zajednice. Međutim, Hrvatska država se tu ponašala nasilnički. Ja sam tad bio premijer. Vijeće grada Buzeta je našlo načina da odlukom predstavničkog tijela, dakle svih, isplati dodatke i sad treba Flego ići u zatvor radi toga. Pa to je Sovjetski savez. Ne, u Sovjetskom savezu nisu imali nikakve ovlasti. Tako da ne bi ni mogli donijeti takvu odluku. Jako, jako ozbiljna stvar. Pratim je dugo i molili su me ljudi da interveniram kako. Ne mogu, neću.